Christmas! Sretan Božić i nova 2016. godina! Kad bi barem Božić bio, svaku baš svaku nedjelju. Sretan Božić svima, velikima i malima. Hi, gesvakšlinjet. Marijane Bože iz Zadra. Radimo se svi jer spasitelj nam dolazi, on radošću dariva, zapjevajmo sad svi, ljubav, radost darujmo, sretan Boži želimo, nek vam Bog blagoslov svoj da u novoj godini, godina nek vam bude sretna. Sretan Božić! Predsjednik Zeme svatka su. Koji čovjek snima? Sretan Božić iz Splita! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and many blessings.